Pozdrav svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. U ovom projektu ću vam pokazati kako da ispletete ovaj ljetni šal koji je nevjerovatan za početnike. To je vunica koju koristim, Vuli Haks. I evo, dragi moji, ponovo prikazujem vunicu Vuli Haks, šip. Ovo je 50 grama na približno 110 metara. Nijansa je 37. Ovdje vidite i ostale 28% pamuk, 22% poliamid. Ja ću koristiti iglu od 12 mm. Mislim da će mi ona najbolje odgovarati kako bi šal ispao ljetni. Prvo ću da pronađem početak. Pogledajte samo tu divnu pink boju. Ovdje mi se malo zapetljalo. I evo ga, počnimo. Prvo pravim magični prsten i onda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evo ga, sada imam 22 čvorića i idem unazad 6, odnosno preskačem 6 dijelova. Još jednom tu idemo dalje i to sve spajam. Nakon ovoga ostavljam 3 čvorića, idem kroz sljedeći. Još jedan. Sada opet preskačem 3. Idem kroz sljedeći. Tu još jedan. Onda opet preskačem 3. Ovo bi bio posljednji ovdje dio. Evo. Tu je posljednji. Provlačimo jedno. I evo, ovo bi bio prvi red. Vidite da je početak drugačiji, da ima samo jedno. Kao i na kraju. Sada idemo 4 u visinu. I vraćamo se kroz prethodni red. Kroz ove praznine koje su malo veće. Opet vidite po dva puta. Onda idemo kroz sljedeći, znači kroz ove iznad. Tu još jednom. Evo. Ovako to izgleda. Pa još jednom, kroz sljedeći dio. I opet isto.
Evo ga, drugi red je također završen. Ovdje vidite da imamo po jednom, a ovdje po dva. Idemo opet, četiri u visinu. I vraćamo se kroz prethodni red. Po dva puta tu, a na početku i na kraju po jednom. Samo pratite kroz koje dijelove idete, znači uvijek ove praznine koje su spojene iznad iz prethodnog reda. I još samo na kraju. I evo ga, treći red je također završen. Ide jako brzo i jednostavno. Ja ću da nastavim dalje, pa ću vam se vratiti. I evo, ovdje sam pri kraju. Ovdje vidite strukturu, još bolje. Šal je pravi ljetni, obzirom da ima ove praznine. Ali naravno može i kao modni dodatak zimi. Ovdje imam još samo jedan ovaj dio. Ups. Evo ga. Taj dio ću sakriti unutra. Evo čitavog šala, sada bolje vidite dužinu. Rastezljiv je, stvarno je divan. Ukoliko vam se svidjelo, lajkajte, pretplatite se na naš kanal i ostanite u toku sa novim videima. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao!